Poštovana braćo i sestre, Allah Dželešanuhu u Kur'an Kerimu u svojoj časnoj knjizi poziva Wallahu jed'u ila dari salam. Allah Dželešanuhu poziva miru. Na drugom mjestu se kaže fefirru ila Allah. Požurite Allahu. Živimo u svijetu u kojemu se sistemski proizvodi strah. Vrlo često bivamo preplavljeni mnogim informacijama. Nismo selektivni u odabiru tih informacija. Primjer poslanika alejhi salatu veselam pokazuje nam da istinsko pročišćenje duše dolazi kroz blagodat samoće i kroz blagodat tišini. Bliži nam se Mubarek mjesec Ramazan. On je uvijek jedna vanredna prilika, jedno cikličko vrijeme u svakoj godini koje nam omogućava da mi u našem životu napravimo jednu temeljitu reorganizaciju. U smislu našeg usmjerenja na ono što je dobro. Pa potrudimo se u ovom Mubarek mjesecu, donesimo odluku da naše sve aktivnosti budu kvalitativno drugačije. Ispravno ne možemo vjerovati dok našu lijepu vjeru, naš lijepi dini islam ispravno ne razumijemo. Odlučimo da se upoznamo sa najsvjetnijim primjerom, sa onim što Kur'an i Kerim naziva usvetun hasene, najljepši primjer, najljepši model i uzor, model identifikacije, a to je naš Hazreti pejgamber Muhammed sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Naravno, to nećemo moći učiniti ako budemo u većini vremena u svakom danu bili usmjereni na ono, na ono što nam dušu ne zacjeljuje, čak šta više razbolijeva je, to možemo postići samo ako odlučimo da preko lijepe sire, preko lijepog životopisa upoznamo našeg Hazreti pejgambera Muhammeda sallallahu ta'ala alihi veselem, koji nas je na najbolji način naučio i dao nam smjernice kako da našu dušu držimo zdravom i čistom.